poštovani gledatelji, dobro vam večer. Ja sam Franjo Vukinovac, a vi gledate Zapadni dnevnik. Večeras izdvajamo. Održana terenska vježba civilne zaštite u slučaju potresa Samobor, Sveta Nedelja 2023. Prikazali smo evo i upravljanje stožera. Grad Krapina nagradio najuspješnije učenike svojih osnovnih škola. Održana dodjela nagrada. Meni je drago upravo zbog tih rezultata. Manifestacija Turopoljska svadba u izvedbi odgranka seljačke sloge Buševec. I vjerujem da su dobro opet posel napravili. Pregled radova na obnovi cesta, mostova i klizišta na području grada Zaprešića. Drago mi je da smo uspjeli. Proteklog su vikenda Samobor i Sveta Nedelja zajedno održali terensku vježbu civilne zaštite Samobor Sveta Nedelja 2023. Vježba je simulirala spašavanje usred potresa s epicentrom u navedenim gradovima. Na oko 20 lokacija na području Samobora i Svete Nedelje održana je vježba civilne zaštite. Na vježbi je sudjelovao veliki broj sudionika i službi, od vatrogasaca preko HGSS-a i Crvenog križa pa sve do snaga MUP-a. Evo, stvarno moram priznati da je ovo bila jedna složena vježba, čak se usudim i kazati na razini županijske vježbe. Zaista evo danas je bilo 213 sudionika te vježbe i 50-ak vozila i opreme i tehnike. Scenariji predviđeni vježbom su evo operativne snage, posebno i vatrogasci su odradili zaista odlično. Pa jako važno za sustav i ono posebno mi je drago što je danas ova vježba na ovaj način pripremljena, organizirana, gdje smo imali znači dvije jedinice lokalne samouprave, dva grada koje su zajednički odradili jedan cijeli set, ajmo reći, zahtjevnih situacija, zahtjevnih scenarija kojima smo de facto imali mogućnost i potresa i poplave i tehničko-tehnološke nesreće i tehničkih intervencija. Znači sve ono što bi bilo u stvarnoj situaciji prisutno, a što bi se reflektiralo na cijelo područje. Putem vježbe željela se povećati suradnja među službama kao i otkriti potencijalni problemi i nedostaci koji bi se mogli pojaviti kako bi se oni mogli ukloniti u slučaju stvarne situacije. Smisao ove vježbe je u principu da uvježbamo prije svega svoje operativne snage, da vidimo eventualne anomalije, smjer u kojem ćemo dalje ulagati sredstva kako bi unaprijedili sami sustav. Također da pošaljemo i poruku građanima da vodimo brigu o sigurnosti u ovom gradu, te je ovaj jedan inicijator svih preventivnih radnji koje ćemo odraditi i do kraja godine, ali i u narednim godinama, naravno u nekakvoj sinergiji. Dijeli nas samo administrativna granica, ali kada su u pitanju ljudski životi, tada granice ne postoje. Mi smo željeli ovom vježbom jednostavno naučiti kako funkcionira sustav civilne zaštite, na koji način, što se dešava u realnom vremenu. Zato smo se odlučili za terensku vježbu, ne za pokaznu. Drago mi je što su nam se odazvali svi DVD-ovi, svi pripadnici ostalih žurnih služba, što iz grada Samobora, što iz grada Svete Nedelje. Nama ovo jako puno znači, ovime smo uvidjeli eventualne nedostatke. Neću reći nedostatke da nam nešto fale, da nam nešto nedostaje, nego samo smo pronašli neke načine, modele na koji način bi mogli unaprijediti dodatno neke stvari. Od strane stručnih službi vježba je ocijenjena više no pozitivno kako su uspješno provedena sva tri temeljna stupa sustava civilne zaštite. Zadovoljan sam osobno i kao predstavnik sustava civilne zaštite iz razloga što smo i dobrim dijelom uvježbavali nešto što se zove, ajmo ga nazvati, Sveto trojstvo sustava civilne zaštite, znači operativnost, komunikacija, zapovijedanje i koordinacija. Prikazali smo evo i upravljanje stožera i komunikacija od terena do samog stožera putem vatrogasnih kanala, tako da evo moram iskazati zadovoljstvo s ovom velikom vježbom, a posebno se zahvaliti zamjenicima gradonačelnika i načelnicima stožera što su evo iskazali interes i pokazali zainteresiranost da se takve vježbe održe i da naši pripadnici civilnih snaga, operativnih snaga civilne zaštite budu spremni, da naši sugrađani budu sigurni. Na kraju sami građani sa navedenih područja mogu mirnije spavati, kako znaju da su hitne službe na razini za ispunjavanje najvećih i najzahtjevnijih zadataka, ako do toga, ne daj Bože, dođe.
Grad Krapina nagradio je najuspješnije učenike svojih osnovnih škola. Održana je podjela nagrada svih koji su u proteklom razdoblju osvojili prva, druga ili treća mjesta na natjecanjima, te onima koji su svih 8 razreda završili odličnim uspjehom. U Krapini je upriličena podjela nagrada učenicima krapinskih osnovnih škola koji su na natjecanjima osvojili prva, druga ili treća mjesta, te onima koji su tijekom svih 8 razreda ostvarili odličan uspjeh. Meni je drago upravo zbog tih rezultata, kao što sam istaknuo u govoru, puno toga se čovjeku može oduzeti, ne znam, možda sad malo karikiram bicikl ili nešto drugo, ali ono što nikad im ne može nitko uzeti, to je njihovo znanje. Uz vrhunske učenice i učenike iz osnovnih škola, za izuzetna su postignuća već tradicionalno nagrađeni i oni glazbene škole, osnovne škole Augusta Cesarca iz Krapine. Zašto gitara, recimo? Što te privlači posebno kod tog glazbala? Pa, lijepo zvuči, ima... Lijepa je. Nagradu nisam očekivala, jako me razveselila. Vrlo znači mnogo za mene jer je... Nagrada. Bio sam na natjecanju iz robotike, drugo mjesto u županiji i da, to mi je, jako mi je drago zbog toga. Baš mi je super što sam ovdje tu i osjećam se ponosno. Što znači zapravo robotika za vas? Robotika, pa to je kao neko zanimanje budućnosti, mogu se tako izraziti. To može značiti puno u današnjem svijetu i u budućnosti. Pa znanje koje ću danas steći može mi pomoći pri zapošljavanju. Radi se o školama koje su u samom vrhu najboljih u Hrvatskoj. Naravno, iskoristio sam priliku da čestitam svim učenicima na trudu koji su uložili na pripremu za ova natjecanja. Naravno i njihovim mentorima koji su radili s njima, ali svakako i roditeljima koji su uvijek pri ruci, koji su sigurno najponosniji na svoju djecu. Nagrađivanje učenika uvijek je posebno. Ovo je rezultat jednog timskog rada koji zaista uvijek ističem i učenika i učitelja, mentora, ali svakako i njihovih roditelja. Ova postignuća zapravo podrazumijevaju cjelogodišnji rad i izvan nastave, ne samo onih sadržaja koje se moraju u okviru nastave proći, nego i zaista puno više truda i vremena uložiti da bi se takvi rezultati postigli. Grad Krapina svake godine nagradi nekoliko učenika iz osnovne škole Ljudevit Gaj. Djeca su uvijek u strahu, uvijek imaju nekakvih predrasuda, učitelji strogi, ovakvi, onakvi, onda kad ih na kraju pohvalite za njihov trud i rad i za njihov uspjeh, onda je to nešto najljepše. Svaki učenik koji je na natjecanju osvojio prvo mjesto nagrađen je sa 60 eura, drugo 50 te treće 40 eura. Oni učenici koji su svih 8 razreda prošli s prosjekom 5.0 dobili su 100 eura. Mentori po učeniku nagrađeni su s 50 eura, a ukupan iznos podijeljenih nagrada iznosi 3.500 eura. Ogranak seljačke sloge Buševec prikazao je krasne običaje, narodne nošnje, pjesme i radost. Naime, okupili su više od 150 folkloraša koji su dočarali turopoljsku svadbu. Ogranak seljačke sloge Buševec te članovi kulturno-umjetničkih društava Dučec iz Mraclina i Nova Zora u vrlo su u lijepom ugođaju etno zadruge Buševec dočarali turopoljsku svadbu. Mislim da smo i svoj cilj i svoju ono zacrtano kada smo planirali i napravili, a sad evo na publici ovo je tu i svima ostalima da procijeni je to dobro. Vjerujem da ćemo imati dobru snimku od kompletne ove priče i da će ljudi to moći pogledati i na našim portalima i na medijima i oni koji nisu uspjeli danas biti kod nas. Ovako je to u Turopolju nekad i bilo. Uz veliku količinu divnih običaja i nošnji te puno dobre pjesme, zabave i bezbrižnog raspoloženja. Nakon 8 godina ponovno u Buševcu velika turopoljska svadba. Prema dijelu naših pisa Josipa Kovačevića, domaćeg autora, žena turopoljskog plemenitaša Vida Lackovića, vrlo zahtjevno, vidjeli ste i sami, vrlo zahtjevno sa jako puno izvođača, sa jako puno promjena scena, dvije scene, 150 izvođača, konje, kočije i svi milion detalja koje je trebalo odelati. Ja mislim da smo, evo, hvala Bogu, valjda i dragi Bog vidjeli da smo uložili jako puno truda. I danas je poslužio sa ovim lijepim vremenom, mislim lijepim vremenom, da smo mogli odraditi ovu turopoljsku svadbu.
Inače, delamo svake pete godine, zbog dobro znanih razloga nismo mogli 2020 napraviti, pa smo malo prolongirali za ovu 2023. Ali nije nas ništa pokolebalo, evo i uspjeli smo je izvesti. Ja mislim da evo, koliko su nam ljudi dolaze i čestitaju, znači da smo ipak dobro posao napravili i da smo očuvali ovu kulturu i baštinu ovoga našeg kraja i običaja i da smo vjerojatno neko potaknuli da neke u ovim svojim svadbama kad budu imali ove mlade iskoriste neke od ovih običaja koji su ovdje vidjeli. Turopoljska svadba skraćeni je scenski prikaz svadbenih običaja iz Turopolja, onako kako ih je 1966. godine zabilježio Josip Kovačević. Ja sam zadovoljan i ponosim se s tim i drago mi je da to ostane, da mladi uživaju u tome i da svima koji budu i nas, ovi druge nas nedili isto tako, jeli, da je život lepši. A ne ono, nekada se znali tuče među sobom i ne znam. A sad čujemo samo glazbu, veselje i radost, jeli. I druga su vremena, standard i sve to skupa, jeli. I mogućnosti, onda nije toga puno nije bilo kaj mi danas imamo. Turopoljska je svadba prvi put izvedena 1967. godine u Buševcu i Mraclinu, a dosad je uvježbana i izvedena 10 puta. Imamo mi tu dvije škrine za prodati, samo ako ste vi pošteni kupci. Ima jedno to obredno kolo, Vigrujem, Vigrujem, koje su naše Lomničanke prekrasno pevale, znači gdje su mladenci u sredini i oni oko njih pjevaju, to je neka kao zaštita za mladence, pa ima ono, dok se mladenka obesila oko rupca, to je bila prilika da se ovo, nisi smjelo javno kušuvat nekoga koga nisi htjela, ali ovo kad si se obesilo na ovaj ručnik, onda si mogla izabrati nekoga koji bude došao te poljubiti i kušnuti, pa i to je jedan od tih običaja. I prsteni i darivanje mladečkog i tri puta okretanje oko ovoga u smjeru kazaljke na satu, znači u smjeru sunca, sve to ima nekakve svoju priču i svoju pozadinu. Svi koji žele više možda o tome saznati, da ja sad to puno ne pričam, ima dijelo ženba turopoljskog plenitaša Vida Lackovića ili ima knjiga po kojoj mi radimo, znači dramski dio priče koji su ovaj puta režirali naš Ivan Rožić Bupekov i naš Mojmir Golemac, znači oni su imali režiju kad se tiče drame i folklora i vjerujem da su dobro opet posao napravili. Evo, mi svi ostali smo evo zadovoljni kad smo uspjeli izgurati u sve ostale obaveze, jer evo koliko je poznato, mi u Buševcu pa zadnjih 5 vikenda, 6, nemamo ni jedan vikend pauze, pa tako je iduće smo opet u akciji, ali o tome ćemo nešto drugi puta najave da sad to ne uvlačimo ovu turopoljsku svadbu. Godine 1969. turopoljsku je svadbu snimila i ondašnja televizija Zagreb. Donosimo dio raspoloženja iz Buševca. Lepa moja mila i draga Balica, i ti boš svoju mamicu ostavila. A ja li nam budeš barem na velike gode nas pohodila, pa nekad biš čas imela. Naš nikada za badava došla, mi ti imamo još pune škine ruva. Radovi na obnovi cesta, mostova i klizišta na području Zaprešića oštećenih u potresu bliži se kraju. Financirani su bespovratnim sredstvima Europskog fonda solidarnosti, a provodi ih Županijska uprava za ceste Zagrebačke županije. Građani Zaprešića uskoro će moći neometano prometovati svojim gradom jer je cjelovita obnova prometnica i ostalih oštećenja koje su uzrokovali potresi pred završetkom. Ja prije svega zahvaljujem našim građanima koji su imali strpljenja ovih zadnjih nekoliko mjeseci kada su se izvodili i još uvijek privode kraju ovi zaista veliki radovi u komunalnoj infrastrukturi, dakle sanacija kako mostova, klizišta, ali onda i cesta. Zaista smo dobrim dijelom presvukli Zaprešić. Veliki je to posao bio. Mogu odmah reći ono sve što je započeto, a neće biti gotovo 36. nastavit će se i bit će završeno do kraja. Veseli me da kako Zaprešić, tako i Zaprešić kraj dobijemo u ovom segmentu jedno, ja bih rekao, novo lijepo komunalno lice,
lijepe i kvalitetne dobre ceste i zapravo to govori i ukupno i o životu u našem gradu. Ništa od ovog ne bi bilo moguće da nije bilo velikog truda i rada Županijske uprave za ceste Zagrebačke županije. Moram priznati da Županijska uprava za ceste sa svojim ravnateljem gospodinom Landekom je podnijela zaista najveći teret ovoga posla. Iako smo mi kao grad i direktno ugovarali dio cesta sa nadležnim ministarstvom, ministarstvom prometa, ali je generalno Županijska uprava za ceste Zagrebačke županije bila nosilac najvećeg dijela posla. Junački su to odradili, ispunjeni su planovi i projekti, a oni su bili zaista veliki, skoro pa 500 miliona kuna. Kada govorimo na području Zagrebačke županije, vidimo dio toga ovdje u našem gradu. To je zaista dio našeg sustava Zagrebačke županije koji se ovdje posebno iskazao. Ja dečkima čestitam, jasno ravnatelju kao šefu također. Drago mi je da smo uspjeli. Podsjetimo da ovi radovi grad Zaprešić nisu koštali ništa jer su financirani kroz Fond solidarnosti Europske unije. Sutra se na području Zagreba te Zagrebačke i Krapinsko-zagorske županije očekuju mjestimične grmljavinske oluje. Jutarnja će temperatura dosezati 17, a dnevna 29 Celzija. Poštovani gledatelji, stigli smo do kraja današnjeg dnevnika. Pratite nas i dalje na našoj Facebook stranici, na portalu zapad.tv te na YouTube kanalu Informativni servis Zapad. Želimo vam ugodan ostatak večeri i doviđenja.